Ni sad kad su mi svi brodovi potonuli, još nisam šalu politiku. Evo, kolegice i kolege, pozdravljam vas danas na predstavljanju županijske liste koalicije Liste za Rijeku i partnerske inicijative regionalne platforme. S nama su danas predsjednici Liste za Rijeku Danko Švoljenić, predsjednik partnerske inicijative Ante Štamparija, te kandidatkinje za gradonačelnicu Rijeke Ana Blečić-Jelenović i kandidatkinja za načelnicu općine Viškovo Tamara Smokvin. Najavljujemo zajednički izlazak na izbore za županijsku skupštinu Primorsko-goranske županije, Liste za Rijeku i Kvarnijske inicijative regionalne platforme. Želimo stvoriti jednu jaku regionalnu platformu na razini Primorsko-goranske županije, platformu koja će se u županijskoj skupštini u naredne 4 godine boriti za to da Primorsko-goranska županija postane najrazvijenija hrvatska regija. Ono što vam već možemo sada sigurno reći je da će predstavnici ovih opcija imati kandidate za gradonačelnika Rijeke, za gradonačelnika Opatije, za načelnicu Viškova i za načelnika Klane. Također očekujemo da će ovu listu na razini PGŽ-a podržati još niz nezavisnih lista i manjinskih organizacija. Ono za što ćemo se mi zalagati u narednih 4 godine ćemo naravno predstaviti na idućim tiskovnim konferencijama, ali u prvom redu to se odnosi na sinergijsko djelovanje grada Rijeke i Primorsko-goranske županije kao okusnice razvitka naše regije. Odnosi se na decentralizaciju Primorsko-goranske županije gdje god je to zakonski moguće u smjeru jedinica lokalne samouprave. Odnosi se na aktivniji pristup u razvoju područja kojim upravlja područja pomorskog dobra i brdsko-planinskog područja i naravno rješavanje problema otpada i odlagališta Marišćina. Znači, Lista za Rijeku i Kvarnerska inicijativa, regionalna platforma idu zajedno na izbore za županiju. Cilj je regionalna platforma je zbog toga jer želimo objediniti regionalne stranke i nezavisne liste kako bi, znamo da pojedinačno sami ne možemo djelovati na neke promjene, međutim zajedno možemo puno toga napraviti. Cilj je glavni utjecati na pozitivnije okruženje za investicije, za poduzetništvo i zapošljavanje, te s time bi onda i se podigao standard naših građana unutar naše županije, Opatije, Rijeke i cijele županije zajedno. Ono što je važno za reći je da je sinergija između grada Rijeke i županije nešto što je naravno preduvjet za bilo kakav razvoj, to ćete se složiti sa mnom, tako da u svakom slučaju Rijeka zajedno sa svojim stanovnicima, kojih je naravno mnogo, kao i svojim gospodarskim razvojem, koji je u planu i u perspektivi, definitivno predstavlja jedno srce, jedno pluća županije i kao takav razvojni motor definitivno treba biti i prepoznat. Ono što je problematično u ovom trenutku je da su trenutni odnosi između grada i županije više protokolarne naravi nego što su oni produktivni i to je ono što nastojimo u svakom slučaju promijeniti. Što to znači? To znači da trebaju strateški planirati i grad i županija. Šta to sad sve skupa na kojem smo tragu, a to je vezano za decentralizaciju, u kojem smislu smo naravno svi svjesni da je potrebno nekakve ovlasti prenijeti definitivno na grad Rijeku, ali ne samo na grad Rijeku, nego i na ostale jedinice lokalne samouprave koje imaju kapaciteta naravno da se tome priklone. Naravno onda je tu važno i povezivanje, jedna urbana aglomeracija koju treba više njegovati i povezivati ne samo Rijeku, ne samo Opatiju, ne samo Crikvenicu, nego sve ostale jedinice lokalne samouprave, znači i gradove i općine koji će u priobalju sudjelovati u tome i to će definitivno donijeti jedan bolji razvoj i jedno zajedničko djelovanje.
Ja ću se u programskom dijelu nadovezati s jednim problemom koji je veliki za cijelu županiju, a pogotovo je gorući za područje općine Viškovo. Radi se o županijskom centru za gospodarenje otpadom Marišćina. Smatramo da je konačno vrijeme da institucije Primorsko-goranske županije preuzmu svoju odgovornost za taj projekt i da se napravi jedna temeljita i prije svega neovisna revizija. Kada se utvrdi da to postojeće rješenje koje sada imamo ugrožava i zdravlje ljudi i prirodu, da je potpuno ekonomski neopravdano i da je zastarjelo, pristupit će se svakako zatvaranju postojećeg pogona, s tim da se naravno planira paralelno s time na temelju podloga stručnog miljea, znači stručnih mišljenja i na temelju javne rasprave sa svim zainteresiranim dijelovima javnosti, a u to uključujemo naravno i jedinice lokalne samouprave sa područja Primorsko-goranske županije koje su direktno zainteresirane za taj problem, pristupiti iznalaženju jednog novog rješenja koje će biti zadovoljavajuće i prihvatljivo za svih u budućnosti, jer jednostavno smatramo da je nedopustivo da zbog loše odabrane lokacije, zbog odabranog već zastarjelog tehnološkog postupka, stanovnici jedne općine u našoj županiji budu doslovno kolateralne žrtve loših političkih odluka, a u konačnici biološkog otpada cijele županije.